Četveročlana obitelj uskoro se useljava u svoju novu kuću. Možda se u ovom trenutku tako ne čini, ali uskoro će biti obnovljena i useljiva. Zahtjevi klijenata bili su mala kuhinja, ako je moguće veći izlazak na vrt s puno prirodnog svjetla i iznimno laki materijale za održavanje. Nagibni u industrijskom stilu pa ćemo se držati tih smjernica. Prvo smo riješili tlocrt i sa statičarom prošli mogućnosti rušenja. Prostor se proširuje kao i izlaz na dvorište, a na uštrb toga smanjujemo kupaonicu. Postavljena je staklena stjena maksimalne veličine koju nam je dozvoljavao građevinski otvor. Zamijenili smo poziciju kuhinje i blagovaonice. Na ovaj način kuhinja će nam biti smještena od zida do zida, dok ćemo imati puno više prostora u blagovaonici i slobodnu komunikaciju prema izlazu. Nakon definiranja tlocrta klijentima smo pokazali idejno rješenje. Dobili smo zeleno svjetlo i sada Mirjana može krenuti s odabirom materijala. Kako je donesena odluka da zbog izlaska na terasu i što lakšeg održavanja na pod dolazi takozvani industrijski pod koji djeluje vrlo hladno, prijedlog je da barem donji elementi koji se direktno spajaju s podom budu izrađeni od drvnog dekora da unesemo bar malo topline. Gornji elementi predloženi su u svjetlo-sivoj varijanti, dok je radna ploča tamno-siva, a kod oba materijala naglasak će biti na strukturi kako bi održavanje bilo što lakše. Svi materijali su stigli, a stolari preuzimaju stvar u svoje ruke. Uvijek je zanimljivo vidjeti kako ni iz čega nastaje budući prostor u kojemu će klijenti boraviti. Nakon 2 mjeseca radova napokon se bližimo kraju. Donji elementi odabrani su u tamnijoj Halifax varijanti. Radna ploča je tamna, ali kako joj je tekstura zapravo reljefna i u više nijansi, bit će iznimno laka za održavanje, kao i fronte gornjih elemenata koje nalikuju betonskoj površini. Dodajemo i odabrane Schneider Electric utičnice od crnog stakla i bližimo se useljenju. Osim kuhinje, klijenti su željeli i blagavonski stol koji nipošto nije smio biti crni. Naravno, već smo spomenuli da je naglasak na lakom održavanju, a crne vodoravne površine onda definitivno nisu za njih. Kako nisu željeli još jedan dekor drveta u ovom prostoru, a čime se u potpunosti slažem, odlučili smo od istog materijala kao i donje elemente kuhinje izraditi stol po mjeri koji ovdje savršeno odgovara. Glavna prednost ovog prostora sada je velika staklena stjena koja daje puno prirodne svjetlosti. Materijali koji se lako održavaju, uključujući vrlo zahvalne keramičke pločice, sigurno će zadovoljiti klijente, a mene baš zanima što će reći Mladen. Evo Mladene, drago mi je da dolaziš na realizirane projekte, da u stvari iskomentiraš izvedbu i da svaki puta ponešto naučimo od tebe. I da vidimo uživo kako to završi, da nisu samo nacrti vizualizacije. Da. Evo, ovo je jedna stvarno jako zgodna kuhinjica, lijepo ste to iskombinirali. Ono što mi se sviđa, gore je zgodan dekor tekstila, koji ovako neće se prljati, neće biti otisaka. I dole je tamni Halifax, za promjenu od onog svjetlog Halifaxa koji smo puno koristili. A ono što me najviše iznenadilo je stol koji ste isto zaradili u dekoru Halifaxa, znači istom kao i kuhinja. Znaš, ono što je meni u stvari bilo najvažnije, da u stvari mi stilski naravno odgovara, to jest da se materijali odgovaraju i da je lako za održavanje, što je za stol iznimno bitno. Sigurno, jer ovaj Halifax stvarno je izuzetno otporan, tu se ništa neće desiti. A velim, to je ono što dugo pričamo, prednost izrade namještaja po mjeri, možemo napraviti što želimo. Znači, zadovoljan si. Super. Želja klijenata bila je moderna kuhinja s industrijskim štihom koja odiše toplinom. Kod izrade namještaja po mjeri, osobito kuhinja, sve možete prilagoditi sebi i prostoru. Tako su gornji elementi dignuti do vrha i iskorištena je maksimalna visina stropa, a elementi su usklađeni s blagovaonskim stolom. Kako cijeli prostor odiše industrijskim stilom, odabrane su crne mat Schneider Electric utičnice. Nijedna kuhinja nije potpuna bez aparata za kavu, a odaberete li pomno dizajnirani model, prostoru ćete dati taj završni dodir koji ga čini posebnim.